Tijekom prosinca prošle godine rast nezaposlenosti na području Osječko-baranjske županije je zabilježen u Belom Manastiru, Donjem Miholjcu i Našicama, a smanjenje u Đakovu, Osijeku i Valpovu. Odnos žena i muškaraca bez posla je 60,6 naspram 39,4%. Gledano prema dobi, najveći udio među nezaposlenima čine stariji od 50 godina. Nezaposlene osobe su prosječno čekale 13 mjeseci na zaposlenje, a kratkotrajna nezaposlenost je najučestalija kod onih sa završenim fakultetom. Tijekom prosinca 1965 nezaposlenih je koristilo novčanu naknadu, što je povećanje za 13% u odnosu na studeni. Iz Hrvatskog zavoda za zapošljavanje područne službe Osijek izvijestili su i kako je stopa zapošljavanja tijekom 2021. bila 41,2%, što znači da se na 100 novoprijavljenih i nezaposlenih temeljem ugovora o radu zapošljavala 41 osoba.